Malo je nedostajalo da svi dubrovački sportski klubovi ostanu bez financijskih sredstava na 3 mjeseca. Neće. Prijedlog odluke nije prihvaćen, što bi značilo da upravni odjel temeljem odluke gradskog vijeća ne može doznačavati sredstva dubrovačkim klubovima i u ovom trenutku su svi klubovi bez financiranja pola sezone. No nakon 5-minutne pauze i novog glasovanja rezultat je bio nešto drugačiji. Hvala vam lijepa. Svemu je prethodila široka rasprava. Vijećnica SDP-a kao primjer nedostatka u dubrovačkom sportu navela je situaciju u jednom judo klubu kojeg je nedavno napustio trener zbog neslaganja s upravom. Nažalost, to je prešlo sve na stranu kluba, to jest upravnog tijela, a ne nije se čuo poziv roditelja. 100 puta sam ponavljao, mi se ne možemo kad ulazimo u sport miješati uprave klubova, možemo uvijek sjest razgovarati, to i činimo. Prvi čovjek DDS-a izazvao je komešanja nakon što je rekao kako se puno stvari u Savezu športova radi krivo. Mislim da je već dugo vremena Dubrovački savez športova privatiziran, da u njemu glavnu riječ vode grupe koji su u izvršnom odboru i u skupštini tog saveza što ne postoji nigdje. To isto kao da ste član vlade i član sabora. Ne želeći pominjati jedan klub s ove govornice u kome su se događale ili se događaju određene nepravilnosti. Znam da je Savez športova to sve nije mu promatrao i nije učinio ništa. Vrijeme je za ozbiljno resetiranje Dubrovačkog saveza športova. Raspodjela sredstava je nepoštena, još je jedna zamjerka koju je Vičan iznio na sjednici, a o financijama i članarinama govorili su i ostali. Odgovorno tvrdim s ove gradske vijećnice da naša djeca kad odlaze na natjecanja preskupo to moraju platiti, tako da dolaze u situaciju u ovakvoj financijskoj situaciji da neki zbog toga i ne idu na natjecanja. A rješenje koje iz Dustre predlažu je da se osnuje još jedno povjerenstvo. Bilo bi normalno da se osnuje jedno povjerenstvo ispred gradskog vijeća koje će dati amen na iznose koji idu sportskim klubovima. Zakon o sportu kaže da mi u politici ne smijemo baciti svoje prste tamo, inače je to protuzakonito. Ni ovaj put nisu izostala podbadanja na relaciji Đuro Capor-Perovićan. Komentirali ste da postoje osobe koje već desetljećima proizvode nekakav trulež u sportu i kako ih treba ukloniti iz sporta. Meni, pored svih tih osoba koje ste spomenuli, samo jedno ime pada na pamet. U Dubrovačkom savezu športova je 78 članica, svi oni su nezavisni, to jest biraju svoje vodstvo, te im se ne može diktirati što i kako da rade, istaknuo je to Maro Kapović, te dodao kako bi se trebalo iznaći rješenje da se ograniči visina članarine za klubove, kako iznosi ne bi divljali, te kako bi sport i dalje ostao dostupan svima koji su zainteresirani, s naglaskom na mlade talente.